sami kažete da je ovo nadstranačka stvar važna za Hrvatsku. Je li onda trebalo prije cijele ove situacije u Saboru pokušati ipak sjesti sa Zoranom Milanovićem i porazgovarati o tome, pa ako prođe prvo? Dakle, prvo, stavovi Zorana Milanovića kada je u pitanju ruska agresija na Ukrajinu poznati su već 2 godine. I njegov stav je suprotan stavu vlade i parlamentarne većine. I tu je došlo do ozbiljnih problema u komunikaciji. Međutim, teško je razgovarati s nekim ko kontinuirano iznosi ružne optužbe, vrijeđa i tako dalje. I komunikacija je tu narušena. Ali čak u ovom slučaju Zoran Milanović bio je u Washingtonu kada se donosila ta deklaracija. I nije bio protiv. Nije bio protiv, bio je za. Pa čekajte, ali samo malo. Dakle, MORH temeljem toga što je on tamo bio suglasan, šalje tu odluku. Temeljem čega je MORH mogao znati da će Milanović činiti problem oko toga ako je 2 mjeseca prije bio suglasan s tom odlukom. Dakle, mogao je on osporiti jednu od ovih 12 ostalih odluka. Pa niko nije to pretpostavio kad se nikad prije nije dogodilo. Ovo je odabrao zato što je vjerojatno procijenio da s njom može izazvati konfuziju i da može zbuniti hrvatske građane, dio političke scene, jer prve one riječi bile su da kroz tu odluku Hrvatska ulazi u rat sa Rusijom i da postoji mogućnost odlaska hrvatskih vojnika u Ukrajinu. To je televizija RTL objavila, neću reklamirati, ali sam gledao to. Puno je citata koji sada pokušavaju osporiti tezu da je on to rekao, ali je rekao. Ako pogledate taj prilog, vidjet ćete da je to rekao. I dakle, kad je u Washingtonu usvajena deklaracija, on je bio suglasan. I temeljem toga MORH šalje te odluke tu plus 12 u Hrvatski sabor. I odjednom tada se pojavljuje ta teza da je on protiv. Dobro, ali kad ste vidjeli sve to, zašto predsjednik vlade Andrej Plenković nije rekao riječi koje ste vi danas rekli, to je nastranački i važno za Hrvatsku? Ma kako nije, ba rekao je 100 puta. Ma 100 puta je to. Ajmo sjest i pokušati dogovoriti. Rekao je to 100 puta. Ne, to uvlačenje ove teme, u predsjedničku kampanju je obmana onih koji ne žele prihvatiti to iz nekih svojih razloga. I onda nas optužuju da smo mi tu temu kao sada gurnuli jer da pomognemo svom kandidatu. Potpuna laž, izokretanje teze. Ovo je nadstranačka tema, stojim kod toga. Ona ima dugoročne posljedice na poziciju Republike Hrvatske u NATO savezu i smatram da treba biti donesena. Oni koji će biti protiv, preuzet će odgovornost i nosit će stigmu u idućim godinama. To je isto kao i sa EU MAM operacijom.